Ćao ljudi. Evo ponedeljak, vrijeme za još jedan live. Mi smo još uvijek u Ohridu. I nadam se malo boljem vremenu drugi put. A danas, prošli put sam radio video koji je bio komentar na komentar, odnosno pitanje onako na balkanski način. Danas ću opet to napraviti. A komentar kaže, vidi, kod nas ti te fore ne prolazi. Dakle, neću se obazirati na komentare, ono, idiote koji nemaju pametnijeg posla pa pišu gluposti u komentarima, bez da gledaju o čemu pričamo, nego čisto da odgovorim na to da ove fore kojima ja pričam ne prolaze u Makedoniji ili ne prolaze ovdje. Prvo, osnovno, ne znam što ste shvatili da je fora. Nema tu fora, fazona, ni taktika, to je jedna strategija. To su naša iskustva. Recimo, u ovom trenutku sada imamo nekakvih preko 100 aktivnih plaćenih kampanja. Da kažem da je minimalno nešto što mi trošimo je 15 eura dnevno, a do čak i 350-400 eura dnevno na određenim akauntima. Možete u prosjeku izračunati koliko je to novaca koji se plaćaju reklame svaki dan. A ovo što pričam ovdje je čisto onaj marketing za koji se ja zalažem i marketing koji želimo pokazati vama koji prodajete znanja, ajmo tako reći, a to kaže najbolji način da dokažete nekome da znate i da pokažete kako da to radite. Primjeri jedan i drugi. Primjer prvi, kako prodavati usluge preko interneta, pa onda komentar, lako ti je to, kako prodava proizvode. I primjer drugi u kojoj sam iskoristio, evo, tu priliku i tu sreću da mogu biti danas, odnosno u petak ovdje na ovom mjestu i da mogu vam reći nekve tajne ili taktike kako mi prodajemo usluge takve vrste. Misleći o tome i razmišljajući na taj način da svatko od vas ko gleda ima smartphone i ima dostupne alate i može to napraviti bez nekog pretjeranog troška, stvarno sam mislio da će biti to korisno i da će naići na dobar odaziv. Tako da, te fore nisu fore. Svako od vas ima telefon, svako od vas koji snimi, ajmo uzeti restoran za primjer, koji snimi restoran, snimi parking, ulaz u restoran, koji snimi prostor, stolove, kuhinju, atmosferu, ugodnost, čistoću, dezinfekciju i nemam pojma što je važno danas. Dakle, svako od vas može upaliti svoj smartfon i u minut i pol snimiti takav jedan video bez pretjeranog ili ikakvog troška ili pretjeranog zamaranja ili puno znanja. Isto tako, svako od vas može slikati tanjur, svako od vas može slikati dijelove restorana, stolove, postavku stola, kuhinju, šefa, menadžera, konobare, nemam pojma. I ono što sam htio reći, što je najvažnije, je danas, a posebno ovdje, u Ohridu, gdje Makedonija još uvijek broji stotine ljudi dnevno koji im dobijaju koronavirus i gdje je zemlja još uvijek zatvorena. Jutros u 5 sati nam je završio posljednji policijski sat, nadam se da se neće ponavljati ponovo. Gdje ljudi još uvijek se boje putovati, još uvijek boje raditi, gdje Ohrid nema turizma, a do sada je već trebao imati ozbiljne rezultate. Ovdje govorimo o novcima, isključivo o parama i budžetima koje stavljate. Ako promovirate video sa 50 eura, doćete do nekih 35-40 tisuća ljudi. Od tih 35-40 ljudi, pola vašeg videa će pregledati u prosjeku 10-15%. Govorimo o 3-5 tisuća ljudi. Za 3-5 tisuća ljudi vam treba 10 eura da im svima pokažete reklamu dva puta. Ako napravite 10 slika iz svog restorana, kluba, kafića, tanjura, specijaliteta, osoblja, kuhara, konobara, menadžera, nemam pojma, pokazat ćete im 23 različite verzije reklame za te pare. Što znači da ljudima nećete biti dosadni, nećete im pokazivati stalno isto, nego će ljudi vidjeti različiti sadržaj koji imaju kod vas. To se zove podsvjesni uticaj. Neko ko je pogledao video duže od 50%, duže recimo od 60 sekundi ili minuta, znači da ga je zanimalo kako to izgleda. A onda u sljedećih 7 dana, ako vidi 10 vaših verzija, vaše reklame, ljude, atmosferu, hranu, specijalitete, ponudu vašu ako imate posebno, to će biti podsvjesni utjecaj na ljude da će onda
i doći kod vas i platiti tu uslugu i da provjere jednostavno da li je to tako. Ja ovdje ne govorim o tome da se tuče sa jednom reklamom, jednom pričom, da se daje ponuda, popust, veliki popust akcija samo danas i tako dalje. Ja ovdje govorim o onome što je u stvarnom ljudskom životu, ne samo online, nego offline-u, a to znači da ako se meni svidjelo u nekom restoranu i želim to prenijeti prijatelju, ja ću to prenijeti na način isti kako sam vam rekao. Ili ću objasniti kakva je atmosfera, pokušat ću dočarati kakva je usluga i vjerojatno ću na mobitelu pokazati slike hrane ili ću staviti na svoj privatni profil. I to je način kako ne da kroz fore i fazone promovirate i varate ljude da dođu kod vas, nego da pokažete realnu, jasnu sliku onoga što vi imate, što nudite, na što ste ponosni i da pokažete jasnu sliku buduće koristi vašim klijentima prije nego što oni uđu u vaš restoran, da vide što ih očekuje, što mogu dobiti, na koji način će to dobiti. Na neki način ih upoznate unaprijed sa onim što mogu očekivati, a to svima nas poznato čini opuštenijim, raspoloženijim i sigurno boljim gostima, boljim platišama i tako dalje. Vama koje ovo ima smisla i ovo što ja govorim vam može biti korisno, možete kliknuti iznad, opet moj poziv na akciju nije kupite nešto od mene, traje samo danas. Poziv na akciju, ako želite pričati na ovu temu, kliknite na link, prijavite se, ništa vas ne košta, ja i moj tim ćemo pregledati vašu prezentaciju i komunikaciju na internetu, odgovoriti vam na pitanja koje možete imati i podijeliti s vama nekakve ideje kako bi mi reklamirali vaš prostor, bez obzira da li je to kafić, restoran ili je nekav drugi, druga vrsta biznisa. Ukoliko vam možemo pomoći, odmah ćemo vam reći da možemo pomoći. Ako ne znamo ništa o vašem poslu i ne znamo kako bi to napravili, ne možemo vam pokazati naše rezultate od prethodnih kampanja, reći ćemo vam unaprijed da vam ne možemo pomoći, nećemo vam gubiti vrijeme. Toliko od mene za danas, uživamo još ovo malo vremena koliko imamo ovdje i puno vas pozdravljam do sljedećeg live-a.